osvajanje Interlige, ulazak u čak 6 finala natjecanja u kojima su sudjelovali. Finale Hrvatskog kupa, finale domaćeg prvenstva, nekoliko međunarodnih turnira. Iza bejzbolaša Vindije je najuspješnija sezona u 25-godišnjoj povijesti kluba. No ovo nije još jedna priča u kojoj ćemo rezimirati sve rezultate varaždinskih bejzbolaša ostvarene u ovoj godini. O toliko željenom stadionu koji nikako da dobiju. Ovo je priča o dvojici bejzbolaša bez kojih ove sezone ništa ne bi bilo isto. I to se ne odnosi samo na rezultat. Dresove Vindije s brojem 19 i 21 u ovoj su sezoni nosila dva igrača koja su u Varaždin stigla iz domovine bejzbola. Amerikanci Ben Preller i Greg, ili kako su ga po domaći nazvali, Grga Harder. Sigurno se pitate kako su iz svojeg skromnog budžeta varaždinski bejzbolaši uspjeli izdvojiti novac za dolazak ovih 25-godišnjaka u mali bejzbol klub iz Hrvatske. Njih dvojica na pola su godine zamrznuli sve aktivnosti u svojoj domovini i za sebe ostavili obitelji i prijatelje. Dobar posao. I bez okljevanja odazvali se pozivu Varaždinaca da pojačaju njihove redove. I da ne zaboravimo, apsolutno besplatno, kako oni kažu, zbog ljubavi. Jedini pokretač bila je ime ljubav prema bejzbolu. Ljubav koja je za Bena jača i od životne prilike da nastavi svoju profesorsku karijeru. Kako znate, rekao sam to samo jednoj osobi, nisam znao da će cijeli grad znati. Bila je to ponuda za posao i snova u regiji u kojoj sam samo mogao poželjeti i to jako dobro plaćen. Za mene je život mnogo više od novca. Ovo iskustvo i dolazak ovdje ne bih mijenjao ni za šta, pa ni za posao i snova. U Americi je bejzbol ono što je kod nas nogomet i rukomet. Nacionalni sport u kojem se vrte veliki novci. Igrači su prave zvijezde koje privlače najviše fanova. Uspoređujući to s terenom na srednjoškolcu, mnogi se sigurno pitaju odakle im motivacija i jesu li u početku bili malo razočarani. Ja sam optimistična osoba i shvatio sam to kao izazov. Znao sam da bejzbol ovdje nije najvažnija stvar, ali nadao sam se da možemo ostaviti neki utjecaj na to. Ovdje ima mnogo divnih ljudi koji su nam bili velika podrška kad smo ušli u finale i nadam se da će se bejzbol dalje razvijati jer to je odličan sport i super je za djecu da se mogu njime baviti. Da im je to uspjelo govore i ovogodišnji rezultati. Nismo htjeli doći ovdje i razočarati sve. Trenirali smo puno u SAD-u prije svog dolaska jer nismo znali što nas može očekivati. Uostalom, doveli su nas ovdje s razlogom da se trudimo i dobro igramo i mi smo to radili sa zadovoljstvom. Po načelu one, kada si u Rimu, ponašaj se kao Rimljanin i ova dvojica simpatičnih 25-godišnjaka brzo su se prilagodila životu u Varaždinu. Osim što im je ispijanje kave postao svakodnevni ritual, dane u Varaždinu jedan od njih pamtit će i zbog jedne Varaždinke. Čula sam da se jedan od vas zaljubio. Istina je, ja sam taj. Nadam se da ću se vratiti sljedeće godine. Trener me pitao da li bi se želio vratiti i ako se dogovorimo, sigurno ću prihvatiti. Hrvatske žene su predivne, teško im je odoljeti. Da, istina je, ja sam pronašao nekoga. Bila je ovo jedna od, barem za sada, posljednjih šetnja Bena i Grega ulicama Varaždina. 6 mjeseci prošlo je u tren. Bilo je to prekrasno iskustvo. Oboje smo počašćeni što smo imali priliku doći ovdje i nadam se da ćemo se vratiti do godine. Proveli smo odlično vrijeme ovdje, upoznali mnogo dragih ljudi, svi su nas jako lijepo primili. Bilo je zaista odlično biti ovdje i igrati bejzbol u Varaždinu. Vrijeme stvarno je proletelo, imali smo i puno utakmica, bili su uključeni cijeli program kluba, znači od treninga sa najmlađima u školi bejzbola, pa velim do utakmica i do kategorije seniora. Pa velim, nemam, svima sigurno žal, ne znam kaj bi sad stvarno točno rekli, jer teško sve uvijek oprostiti, pogotovo kad ti neko ovako postane dobar prijatelj. Kao što su to njih dva, mislim, ne samo osobno, nego i u gradu su stekli novih prijatelja, znači van kluba,
dečki su stvarno bili super i velim, kao sportaši, kao osobe i normalno da je onda svima puno teže se oprostiti. Prva asocijacija na oproštaj naravno je oproštajna fešta. Pripremili su Varaždinci za svoje prijatelje razne darove koje će ih trajno podsjećati na lijepe dane njihove mladosti. Ovo je snimljeno kada se fešta tek zagrijavala. Slavilo se, ili bolje rečeno opraštalo, do dugo u noć. Ono najbitnije bilo što smo ostvarili ono divno prijateljstvo, što smo izmijenili iskustva i ono što su oni ušli u naša srca. I stvarno budemo teško kad bude odlazili zbog svega, zbog lijepih trenutaka koje smo proveli, zbog njihovog karaktera. Predivni su dečki i stvarno imaju dobro srce i voliju bejzbol, a jako su nas zavolili, a mi njih isto tako. U vrijeme kada se sve vrti oko novaca i velikih transfera, a sport je već polako izgubio svoju pravu vrijednost, priča poput ove pokazuje da još ima nade. Mi smo prije 2 godine išli u Ameriku i htjeli smo upravo stvoriti kontakte. Evo je taj jedan kontakt sa Johnom Vodlinićem koji je ovdje vodio i kliniku kod nas i koji će voditi u prvom mjesecu ponovno kliniku za trenere i je urodio evo, ovom akcijom. To je, oni su pravi ergonauti, oni su prvi, oni su pioniri koji su probili sad jednu granicu i stvarno njima ćemo biti uvijek zahvalni, ali moja ideja nije bila da stanemo na tome. Ideja je da povežemo zaista 2 kulture, 2 naroda, uz jednu ljubav prema sportu. I mislim ta priča je perfektna jer je humana i pokazala je zapravo što se može napraviti ako se nešto, evo, tako krasno zamisli. Kad vi ovo gledate, sada već bivše zvijezde bejzbol kluba Vindija u svojoj su domovini. Možda čak i baš sad prate neku važnu utakmicu na nekom velikom pravom bejzbol stadionu ispunjenom do posljednjeg mjesta. No nekako nam se čini da im je ovaj na srednjoškolcu nekako draži. A i ova će naša video priča putem našeg web portala stići do njih. I tko da onda još bude razočaran zbog poraza u finalu domaćeg prvenstva.